po kojega je Zvonimir osjetio čudnu energiju. Ali ja sam dao znak i rukom sam jednostavno poljubio. Sa svoje usne sam stavio svoju ruku i na taj znak. I on se samo nasmio, ništa drugo. Zvonimir je tek kasnije doznao da je to znak vanzemaljskog saveza i da su nad Južnom Afrikom često viđani NLO-i. Putem interneta skupio je informacije rasute od ezoterične literature sve do Svetog pisma. Danas je dobrovoljni glasnogovornik Galaktičke federacije koja ima sjedište na Siriusu B, a cilj im je dovesti Zemlju u više stanje svijesti. Vanzemaljci na Zemljane utječu nekom vrstom hipnoze, a Zvonimir kaže da su djelovali i na Tuđmana, Červenka, Bobetka i Bozanića. I ne samo na njih. General Gotovina je bio pod zaštitom vanzemaljaca i dopustio je sada da ga onako lijepo mirno uvate i da vidi kako će se Hrvati ponovo ponašati sada. Jer za čaču stvoritelja su Hrvati sada odabrani narod da vode druge narode. Preko znanja i tehnologije koje smo već dobili, koja evo tu u ovoj knjizi. I znači sve su... je to igra zapravo? Pa da, ali njegova, ne naša, stani malo. I tako se Bog igra, a osim dobrih, koristi se i lošim vanzemaljcima, takozvanim crnim kabalima. Ti crni kabali su doveli Hitlera na vlast, ti crni kabali su doveli i Busha na vlast. I tko zna koga još, jer vlast je vlast, no Zvonimir zna i više od toga. Na primjer, zna da je u prošlom životu bio osnivač srpske dinastije, a zna i u kome se reinkarnirao Tito. U isto vrijeme Josip Broz sada ima kao žensko biće, je rođen u jednoj albanskoj familiji baš u Albaniji, ne na Kosovu. Sada ima negdje možda godinu i po dana. Ko zna kako će mu biti? Ne, pusto, to je pod gospoda, stvoriteljom igrom. Zvonimir vam može otvoriti energetske kanale, ali zna utjecati i na veće sustave, na primjer na politiku. Tijekom posljednje krize u Sisku nadzirao je vijećnike i na kraju ih pustio da smijene gradsku vlast, jer vanzemaljci su mu rekli da se ne miješa. No osim politike, vanzemaljci imaju i rješenje i za gospodarstvo. Prljava industrija je u fazi gašenja. Ne samo, znači i rafinerija i termoelektrana, jer oni nam donose nove tehnologije. Tako da će se ovo brzo zatvoriti. Ipak, neće biti brige za radna mjesta, jer svemirska tehnologija omogućit će nam da uopće ne radimo. Ta će se Sišćani i drugi zemljani posvetiti sportu i meditaciji, tek toliko da ne bi tjelesno i umno zakržljali. A krugovi u snijegu bit će im posljednja stvar na pameti.